principu, s obzirom da je ove godine dosta rano Europsko prvenstvo se igra krajem 5. mjeseca i još traju svim igračima Dvoranske lige. Malo je promijenjen taj plan priprema, no evo ga, nadam se da ćemo od ovog tjedna, to jest od ponedjeljka, biti kompletni i da ćemo ovih zadnjih tjedan dana odraditi u punom sastavu za Europsko prvenstvo. Kad se spomene Hrvatska u kontekstu svjetskog rukometa na pijesku, ja bih rekao da su očekivanja svaki put ista, a to znači da se uvijek ide na nekakvu medalju, jer to je tako već zadnjih 20 godina, zadnjih 15 možda godina koliko je rukomet na pijesku stvarno dosta toga osvojio na svjetskoj i europskoj razini. Sad možda imamo još i dodatni nekakav motiv da uzmemo taj nekakav trofej koji nam trenutno nedostaje, a to je Europsko prvenstvo, naravno, s obzirom da smo prošle godine, kako ste i rekli, uzeli i svjetsko zlato i svjetske igre, koje su u principu kao neka pandan na olimpijskim igrama za neolimpijske sportove. S te strane bilo bi super kompletirati tri najbolja.